razgovarali, što yes. kažete danas o tom? Yes. Pohvalio sam ih za to. Rekao sam, super, još nismo ni donijeli zakon, već kaznena prijava. Ali prek svega se može prijeći? Znači. Može. Može. Iz dišpeta se može. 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 Iz dišpeta radi vlada? Da, sada da. Inače ne. Je li to dobro sada za građane? Je, zato što mi za građane, kao što vidite, prosječna plaća je 1248 eura. Sigurno nije do kršitelja Ustava ili do njegovih jataka, koji su teški gubitnici, poraženi, do njih nije ništa. Niti je smanjenje javnog duga, niti je rast BDP-a od 3,1%, niti je povećanje plaća. Ništa. Nula. Doprinos. Ništa. Izvolite.